Nastavljamo sa našim programom očuvanja tradicije našega kraja putem evo ove edukativno-zabavne manifestacije koja se već evo 8. godinu za redom održava u općini Jelenje u spomen na Mlikaricu. Ta manifestacija je zamišljena da se daje na podsjetnik na ne tako davna vremena kad je grobinština bila poznata po svojim mlikaricama. To su žene koje su odlazile u rijeku, prodavale mlijeko i na taj način skrbile i brinule se za svoje obitelji. Na to smo ponosni, tu baštinu čuvamo, njegujemo, želimo prenijeti na naše mlade generacije. Pa evo i ovo je jedan način kako da to napravimo. Mi smo u tom našem centralnom trgu koji je dobio u čast na mlikarice ime Trg Mlikarice osmislili niz zanimljivosti. Ovu subotu čeka nas zanimljiv program. I ove godine smo pripremili bogato kulturno-zabavni program u kojem smo uhvatili sve generacije. Znači, program počinje u 16.30, otvaranje manifestacije. Također u 16.30 počinje sajamska ponuda autohtonih proizvoda, meda, sira, suvenira. U 17.30 imamo turnir u briškuli i trešeti. U 18 sati nam počinje svečani dio. Ovo je jedinstveno događanje u čast svim mlikaricama s područja Primorsko-goranske županije, a uz to nadamo se da ćemo i privući ljubitelje sporta. Naime, evo, u suradnji sa nogometnim klubom Rijeka u općinu Jelenje stižu ovogodišnji trofeji, odnosno pehari, što je Rijeka osvojila. Za sve ljubitelje sporta izlaganje pehara i fotografiranje s istima biti će omogućeno na Trgu Mlikarice između 19 i 21 sat. Također, evo, kao što je i Carmen rekla, svoj obol dati će i veterani nogometnih klubova Zgrobnika. Riječina i Grobničan će odigrati svoju utakmicu s početkom u 19.30 u Dražicama. Ove godine će u svečanom dijelu programa sudjelovati kulturno-umjetničko društvo Zvir, koji već dugi niz godina aktivno djeluje na području naše općine Jelenje. Pa tako ćete u subotu imati priliku vidjeti naše najmlađe, dječju folklornu skupinu koja će se predstaviti sa tradicijskim grobničkim igricama, zatim vokalnu skupinu koja će se predstaviti sa hrvatskim folklornim pjesmama i odraslu folklornu skupinu koja će se predstaviti sa svojim starim grobničkim plesovima. I za sami kraj, ja bih rekla da nam je jako drago da smo dio ove manifestacije, jer kao kulturno-umjetničko društvo Zvir sa tom manifestacijom imamo jednu poveznicu, a to je ono najvažnije za današnje vrijeme, očuvanje tradicije našega kraja.